Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Ovo je nastavak videa gdje pravimo alarm za vrata. Znači, ovom videu pokazujem kako ćete napraviti sirenu za alarm. Tako da ne dužim puno, krećemo. Idemo na Google Chrome i kucamo Microbit Make Code. I ulazimo na prvi link. Evo, tu nam je znači program koji smo napravili prošli put. U prošlom videu, ako niste pogledali, obavezno pogledajte. Sad idemo na opciju New Project, da napravimo novi projekt koji ćemo nazvati Sirena za alarm. Eto ga, tu nam je novi projekt znači. Forever nam ovog puta isto neće trebati. I pošto je program, većina programa se radi o komunikacijom, ovaj mikrobit koji sada programiramo će u stvari biti mikrobit koji će primati signale od glavnog mikrobita koji će stajati pored vrata. Uglavnom više o tome idućem videu gdje ću vam pokazati kako ćete ugraditi taj alarm negdje u svojoj kući ili nekome. Tako da krećemo, znači idemo u opciju radio i uzimamo radio set grupu. I sad pošto ja nećam koju smo mi grupu stavili u prošlom programu, ja ću ići na ovaj gore ovdje plusić. Isto idem na Microbit Make Code i otvorim još jedan program. I ću ovaj puta na alarm. Evo ga. Znači radio set group 9. I ovdje moramo staviti 9. Sad ako vama nešto nije jasno bez radio komunikacije, u opisu ovoga videa imat ćete link gdje možete vidjeti kako u stvari ta radio komunikacija funkcionira. Tako da neću vam to objašnjavati sada. Idemo ponovo u radio i uzimamo primljeni broj. Nećemo znake, to nam više ne treba. Idemo po logički if blok. I još jedan logički blok jednako. I sad ćemo ovu odavde, ovaj primljeni broj, uzet ćemo mišom, klik desni klik, držat ga i povuć da dobijemo ovu kao varijablu. I privući ćemo ga na ovaj prvi ovdje. Jednako je broj, evo ga, prvi nam je tu broj 2, znači pišemo broj 2. Zatim, kad on primi broj 2, on treba da nam odbrojava 5 sekundi. Evo, znači on treba da nam uradi ovo. Tako da ćemo mi sada uzeti i redom stavljati, znači uzet ćemo show string, stavit ćemo broj 5. Vi možete ovdje uzeti show number, sve jedno je. Zatim ćemo uzeti pauzu. Od 1 sekund, to je jako bitno. Evo ga. Zatim uzmamo clear screen block. I ovo ćemo sve ovako kopirati. Samo ćemo stavljati druge brojeve, sve do broja 1. Broj 1 nam je zadnji. I evo ga, ja sam to odradio. Zatim idemo u varijable. Napravit ćemo varijablu alarm. Kao što smo je napravili u prošlom programu. Evo ga, enter. Zatim ćemo staviti set alarm to true. Znači logički blok true. Evo ga tu. Zatim
Znači, završili smo prvi dio programa. To je znači kada on primi ovaj broj 2 što treba uraditi. Sad imamo broj 1. On se nalazi ovdje. Tako da idemo ovdje i uzimamo još jedan logički blok if. Znači, vraćamo se na sirenu za alarm. Uzimamo još jedan if logički blok i logički blok jednako. I zatim ćemo ponovo uraditi kao što smo i gore uradili, znači uzet ćemo odavde i privući ćemo ovo. Ili možemo uraditi ovako ovo i duplicirati, sve jedno je znači. Ovoga. Jednako je broj 1. Da, broj 1. Zatim, on kad primi broj 1, neka nam mikrobit prikaže ikonu točno. Evo je ikona točno. I ovdje ovo me ovdje search opciji kucamo digital. I uzmamo ovo digital write pin. I stavljamo ga ispred ovoga znaka točno. I ovdje ćemo ostaviti sve ovako kako je. Zatim, idemo ovdje na ovaj plusić. I dupliciramo ikonu, samo što neće više biti točno, nego će biti x. I digital write pin ćemo duplicirati. I sve ćemo ostaviti isto, osim što ćemo ovdje promijeniti da bude broj 1. I to je to, mi smo završili sada naš program. Evo, završili smo naš program. Tako da idućem video pokazat ću vam kako ćete skinuti ovaj program na svoj mikrobit. I to ćemo ugraditi na vrata u kući. Tako da vidite kako to funkcionira. I to je bilo to od ovog videa. Nadam se da ste uživali, nadam se da sam vam pomogao. Pišite ako vam se ovo svidjelo, također pišite mi ako vam se nije svidjelo da znam što u buduće da snimam. Bacite jedan like, možete se i pretplatiti. Hvala vam na gledanju.